Lijepi pozdrav, dragi gledatelji, i dobrodošli u Prosudbe. S nama je danas, evo, jako mi je drago da mogu ju pozdraviti u našoj emisiji i u studiju Laudato televizije, jedna posebna gošća koja, evo, dolazi nam iz daleke Australije. Riječ je o profesorici Ini Vukić, inače psihologinji, ali moram u ovom uvodu reći zapravo sve njene funkcije i sve ono čime se ona bavi, dakle u potpunosti ju predstaviti. Glavna izvršna direktorica vladinih usluga za osobe s invaliditetom nastalog iz kroničnog mentalnog oboljenja ili poteškoćama u razvoju u Sidniji u Australiji, potpredsjednica Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, dijaspore i domovine, odlikovana, poznata i vodeća aktivistica za neovisnu Hrvatsku i razvoj demokracije u Hrvatskoj. Također, jedna od najčitanijih blogerica na engleskom jeziku koja piše o temama, hrvatskim temama i svime onome što je s time povezano. Još jednom lijepi pozdrav i dobro nam došli. Hvala lijepo i pozdrav svim vašim gledateljima i gledateljicama. Hvala. Evo, za početak, u Hrvatskoj ste već nekakvih mjesec dana, sudjelovali ste i u nekim značajnijim događanjima, da tako kažemo. Evo, bili ste prisutni prilikom dodjele počasnog doktorata Ester Gitman u Splitu za sve ono što je pridonijela u svojim radovima koje je posvetila blaženom Alojziju Stepincu. Pa možemo, evo, gledateljima malo pojasnije, malo jasnije objasniti, dakle, čime se sve bavite, za što je vezan vaš rad i vaši posjeti Hrvatskoj? Dobro, kao prvo ja bih malo spomenula i rekla o tom počasnom doktoratu sveučilišta u Splitu doktorici Ester Gitman. I to je bila jedna zamisao da njen rad u vezi spašavanja Židova i drugih etničkih skupina tijekom Drugog svjetskog rata, kojim se bavio blaženi Alojzije Stepinac, je takav rad rijetak u stvari znanosti. Rijetko će neko istraživanje u znanosti u stvari dodirnuti se imidža ili jednog naroda. A on, u stvari, njezin rad dokazuje i dobro što je u Hrvatskoj bilo, dok nas cijeli svijet već nekakvim kistom farba koji nije baš svijetao iz Drugog svjetskog rata. Njezin rad i slične priče dobrote govori da je Hrvatska bila dobra. Da je u Hrvatskoj bilo jako puno dobra tijekom Drugog svjetskog rata, i tako da smo to, ja sam vodila tu zajedno sa katoličkom i sveučilištem, da se prezentira to sveučilištu i razlog zašto baš njezin znanstveni rad zaslužuje priznanje na tom nivou. I to se je dogodilo 14.6. u Splitu, to je bila svečanost, i neki drugi hrvatski znanstvenici su također dobili počasni doktorat, ali to je bio jedan veliki ponos jer se je slavila u stvari dobrota Hrvatske i Hrvata i blaženog Alojzije Stepinca. Dakle, to bi bio jedan primjer moje bavljenje sa Hrvatskom i razvojem hrvatskog imidža, hrvatske demokracije. Ja sam u Australiji dugo godina. Živjela sam i u Zagrebu tijekom 70. i studirala. I angažirala sam se kasnih 80. kad je se pročula ideja o da je moguće izići iz Jugoslavije i stvoriti nezavisnu Republiku Hrvatske. Tad sam se aktivirala politički, tad sam se lobiranjem u svijetu, pisanjem. Normalno, angažirala sam se u sakupljanju financijskih sredstava koji su golemi. Tako da to je bio jedan rad koji je bio non-stop. Danonočno, ono što se kaže. Mada smo i radili svoj posao, ali svaka noć, svaki slobodan trenutak, to je bilo za Hrvatsku da se potpomogne. I tu je, kako je znamo, Hrvatska je dijaspora bila ključna u stvaranju, u uspjehu stvaranja nove, moderne
Republike Hrvatske. Kako je to izgledalo? Na koji način ste se okupljali? S jedne strane su stizale vijesti o početku rata, s druge strane vi ste bili dakle, na potpuno drugoj strani svijeta. I kako su izgledali ti prvi vaši, da tako kažem, prvi dani tog vašeg aktivizma i pomoći, okupljanja i svega onoga što ste radili za Hrvatsku? To je bilo... Ono što se, dokoliko ljudi ste u tom trenutku uopće mogli doći? Kako ste jako puno. Sam Sidney ima negdje oko 60-65 tisuća Hrvata do treće generacije. Australija negdje oko 300-350 tisuća. Onda smo Novi Zeland također uzeli kao zajedništvo. I tu se išlo na prvo je bila kako praktički pomoći. I drugo je bilo lobiranje, da se međunarodna Australija je jedna od prvih vaneuropskih zemalja koja je priznala nezavisnost Republike Hrvatske u siječnju 1992. Mm-hmm. Dakle, tu su bile i lobiranja i tu je bilo sakupljanja. Imali smo svoje radioprograme, svoje novine i tako dalje. I narod se jednostavno izišao iz svojih domova i priključio. To je bilo masovno. Tu su bile onda organizirani razni prosvjedi, praćenje. Tu je bilo, šta znam, financijski smo potpomagali stvaranje Hine, jer onda je Tanjug bio taj koji je agencija koja je svijetu udijelila vijesti što se događa u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini u bojištima i mi smo primali izvješća od Hine. Mi smo ih onda slali na zapadne medijske kuće i onda bi nazivali telefonom. Mislili smo da smo sigurni da su ih primili, da nisu otišli u koš. To su te stvari. Tako da je tu bilo, to je bilo to aktiviranje. A normalno mi ne smijemo zaboraviti da je iz Australije, iz cijele dijaspore, dragovoljci Domovinskog rata. Dragovoljci su došli boriti se na front u Hrvatskoj. Dakle, jedna sveukupna uloga dijaspore koja je bila ključna u stvaranju. To je priznato i to se zna. Nije samo financijski, nego i u stvari aktivno. Evo, puno je godina prošlo od tada, međutim, čini li vam se da kada govorimo trenutno sada u Hrvatskoj, kada govorimo o dijaspori, da vladaju možda nekakva i oprečna mišljenja i stajališta vezana za hrvatski narod koji je zapravo izvan svoje domovine, a opet na neki način vezan za tu domovinu? Pa, ne bih rekla, ima oprečne, ima ne... neke rezistencije, ono što se kaže, ima načina da se, ima nekih tendencija da se hrvatsku dijasporu oboji nekakvim ustaškim bojama ili nekakvim političkom emigracijom i tako dalje. Međutim, tu je mješavina, to kako znamo, ima hrvatska dijaspora postoji već dugo i sebe je uspostavila i to je. Tako da tu ima jedno što razočarava ljude u dijaspori, uključujući i mene. Da, dok smo mi, nekako se duh uloge dijaspore u stvaranju Hrvatske i njenog potencijala o kojem govore hrvatski političari stalno, mi ćemo vratiti se, investirajte, toliko. Ali duh zakona koji se stvaraju, u stvari, ne ide ampar tom... S onim što se govori i što se... Tako da tu postoji problem. Pa ako hoćete zastupljenost u Saboru, ona je smanjena. Dok je možda počelo da nekako reflektira značaj uloge dijaspore u stvaranju Hrvatske, bilo je neki 10 ili 12 mjesta zastupnika u Saboru za dijasporu i Hrvate u Bosni i Hercegovini. To se svelo na 3.
Na tri mjesta, mislim da je to bila 2010. i tako nešto, pisala sam i o tome, da se to smanjilo. Možemo mi samo sumnjati zbog kakvih pritisaka, ali sigurno je, a sigurno je to da se smanji utjecaj dijaspora koju svi navodno hoću i žele i sposobna je. Znanja ima, može doprinijeti jako puno, ali tu se nekako rezala. Dakle, počelo je... Kako komentirate? Često se čuje pred izbore da zapravo neki od političara govore zašto bi uopće netko ko ne živi u Hrvatskoj i u Hrvatskoj ne plaća poreze uopće imao ikakav utjecaj na vlast i sve one koji zapravo sudjeluju evo, u radu i sabora i dakle predstavnika naroda. Pa... Čujte, to se dosta toga čuje i to su sve nekakve... Kako vi to doživljavate? U najmanju ruku to su zlobni komentari koji u stvari se možete nekako vidjeti da su u njime skrije da ljudi žele sačuvati svoje pozicije ili potencijalne pozicije. Istina je da je dijaspora izborna jedinica Hrvatske. To je to. Znači, prema tome, ako gledamo po izbornom zakonu, dijaspora je Hrvatska. Što i je? To je sve. Bosna je Hrvatska. To je sve Hrvatska. Da ljudi ne plaćaju porez, to nije istina. Normalno, neki plaćaju, neki ne. Ali većina plaća. Pa sam PDV, kad ja dođem 3-4 puta na godinu, možda platim više PDV-a što potrošim nego neko ko radi na nekoj prosječnoj plaći. Razumijete? Mislim, a tu su razni porezi i investicije i na posao i na poslovnost. Zato su ljudi otvorili svoje biznise. Tu su plaćanje poreza na zemlju, na zemljišta, na gradilište, što imaju. Ima tu. Nije samo porez na prihod, jedini porez koji ide u prilog državi razvoju, zašto se već porezne uplate koriste. Ja? Da, to su jedno je istina da je dijaspora stvorila, zvalo nas se, nije nas se trebalo zvati, kao što vi ste pitali prije, to se auto, kako smo se skupili. To nije bilo problem. Vi ste, ono kad se glasovalo 1991. 1992. šta ja znam i nadalje, tu je bilo na desetke tisuća ljudi u Sidneju išlo na izbore. Glasali su. Tako da to nije problem, ali stvari u tome, je li to je nekakav bojazan, je li to nekakav da će neko nekome oduzeti radno mjesto ili nešto tako, to uopće mi smo jedan narod. U Hrvatskoj se još nije naučilo takmičiti za svoj posao. Pretežno je namještalke su to za ovo, vi ćete. Ja sam, dolazim 3-4 puta na godinu u Hrvatsku, jer sam još tamo radim, pa sam na prilazu za povratak. Ali kad je nekakvo radno mjesto se oglasa radno mjesto, prvo je pitanje što neko kaže ili komentar da mi je znati je li već nekom obećano. A mi smo se u dijaspori, to je ona najvažnija stvar i možda odgovor na vaše pitanje zašto ovo što ovi kažu, taj stav prema dijaspori. Ono što nas je najviše vuklo za sudjelovanje u stvaranju Hrvatske nije toliko, je normalno nezavisnost. Jer ako si nezavisan, možeš stvarati svoju budućnost nezavisno i onako kako je ti želiš. A mi, i osobno ja, moja najveća motivacija je bila založiti se za to stvaranje Hrvatske kako bi buduće generacije u Hrvatskoj imale iste prilike, mogućnosti kao što imaju naša djeca vani. Dakle, da je otvoreno i pošteni natječaj za radno mjesto, za struku, da se ti možeš natjecati i dokazati što možeš i rasti i razvijati se, uključujući i druge stvari. Dakle, da imaju iste mogućnosti kao što imaju djeca vani. I to bi se trebalo ići na tome, raditi na tome. Tu je zakazano, da. Zakazalo se tu, da.
Evo, rekli ste, s jedne strane i doista čujemo, puno se govori o tome da su naravno svi pozvani na povratak, da će se omogućiti i pojednostavniti sve moguće procedure koje su vezane uz to da bi se netko ko već dugo ili dugi niz godina živi vani mogao vratiti u Hrvatsku. Dosta mladih je to već i učinilo, s obzirom na to koliki broj Hrvata je zapravo i otišao izvan Hrvatske, i to posljednjih godina. Lijepo je čuti da ima i onih koji doista razmišljaju o povratku, i to mladih, kada govorite o generacijama, te već četvrte generacije koje se evo žele vratiti. Znači da taj duh postoji i da taj odgoj, ta tradicija i vrijednosti koje su odnesene s ovih područja i dalje žive u svim tim obiteljima koje su već dugo izvan Hrvatske. Međutim, osim tih poziva i obećanja, kako je vaše stajalište? Jesu li ti novi zakoni koji se donose, sadržavaju li oni doista sve te pojednostavljene procese i procedure, ili je situacija ipak malo drugačija? Evo, nedavno smo imali primjer gdje zapravo se govori o dobivanju državljanstva hrvatskog. Dosta ljudi vani i nema hrvatsko državljanstvo, a procedura je nešto sada opet drugačija. Da. Prostite. Dosta ga nema. Jedan od razloga je normalno asimilacija u zapadu, i to nije prioritet. Ali najveći razlog je to što je bilo veoma teško dobiti hrvatsko državljanstvo. To dugo traje, to je bilo komplicirano. I sada se vratimo na ono, govorimo o duhu. Mm-hmm. Postoji duh zakona. I sad vi imate u Hrvatskoj, na primjer, zakon o odnosu Republike Hrvatske sa Hrvatima izvan Republike. Dakle, većina tog zakona se odnosi, odnosno namjena tog zakona se odnosi na nekako potpomaganje i održavanje, pomaganje održavanja hrvatske dijaspore, hrvatskog identiteta vani. Mi smo to radili stotinu godina, bez pomoći, da se razumijemo. Mi smo imali naše škole, naše sveučilišni studij, naše crkve, naše njegovališta, staračke domove, domove za nemoć, što sve ne, škole. To smo imali mnogo, mnogo, puno vremena prije nego što je taj zakon, možda neki 6-7 godina, nisam sigurna kada je donesen. Dakle, njegov duh nije ampar onome pozivu. Vratite se. Jer da je, i da postoji taj ured po tom zakonu, ured za odnose, to je opet nekako posredništvo koje ne daje direktnu ulogu dijaspori da nešto napravi. Dakle, vi imate to savjetništvo koje je uglavnom izabrano po mome, taj zakon je kriv, jer on definira hrvatsku zajednicu u dijaspori putem udruga, asocijacija, nekakvim institucijama hrvatskim koji postoje. Dakle, hrvatska zajednica u dijaspori, ono o čemu taj zakon govori, je samo neki 30%. Ostatak ne zalaze u udruge. Ne morate vi biti u Hrvatskoj član nekakve udruge da bi bili Hrvatice. Ja? To su gluposti. I recimo, vi ne možete biti nominirani u savjetništvo ako vas ne nominira nekakva udruga. Razumijete? Vi ne možete nominirati jednog pojedinca, recimo, koji je istaknut Hrvat i doprinosi Hrvatskoj, recimo, jer drži nekakvu katedru na sveučilištu, i u tim krugovima vani, razumijete, kreće i djeluje, osjeća se i identificira se kao Hrvat. Ili Hrvatica. Ali nije član neke hrvatske zajednice ili udruge koja djeluje. Ne paše ni vama učlaniti se u bilo kakav klub, nego nešto što paše ili udruga. I tu je ono što mi iz Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u dijaspori Hrvatske pokušavamo još više da
da uvedemo u akademiju takve pojedince koji jako puno mogu doprinijeti. Mi znamo da na znanosti se sve osniva. Sve naše potrebe u životu koje nam trebaju u stvari počivaju na znanosti i na otkrićima znanosti. Tako da, to je jedna stvar. Dakle, to nije demokratski. Ako vi nominirate da predstavlja, ako nominacije koje navodno predstavljaju u savjetništvu tog ureda pojedinci iz dijaspore, a ti pojedinci dolaze iz 30% te dijaspore, to nije reprezentativno. I to, mislim, to ovdje kažem, ja sam to prije par godina izglasala da treba zakon mijenjati. Odgovor meni je bio, kad sam pitala ljude na vlasti o vezi toga, takav je zakon, pa čekaj. Pa Sabor je tu da mijenja zakon. Amandmani se donašaju svaki dan za ovo ili gdje ono, mijenjaju se zakoni. Ali nema, to je ona demokratizacija koja nije onaj duh tog zakona. Pa nije ovaj novi zakon, hvale se kako su olakšali osobama hrvatskog podrijetla za državljanstvo. Ali ako vi pogledate u stvari ono bitno, najbitnije za državljanstvo je stjecanje prava na državljanstvo podrijetlom. To je ono prvo. I to je ostalo isto. To je ostalo u stvari isto kao što je bilo prije. Dakle, dijete koje je rođeno u dijaspori ima pravo steći hrvatsko državljanstvo podrijetlom ako mu je barem jedan roditelj, hrvatski državljanin ili državljanka za vrijeme njegovog rođenja. Tu nema ekstenzije na ništa drugo. Mi znamo, tu nema, prirođenjem je malo olakšano. Dakle, to je naturalizacija. Prirođenje, to je za sve strance. Ja? Dakle, Hrvatima u dijaspori je samo olakšano toliko da recimo će se poništiti test jezika i kulture. Ma svaka zemlja ima jezik, Australija ga ima. Vi ako hoćete postati australski državljani, vi morate poznavati barem nekako nekoliko jezik, vi morate poznavati barem nešto. Mislim, to nisu tako velike, možda je pojedincima, ne moram učiti povijest, ali većina djece naše znaju i bili su, znaju Hrvatsku. Dakle, to je to. Da se to nekako to olakšava prirođenjem. Ali duh prirođenja je prirođenje nekom hrvatskog podrijetla je isto kao nekog koji je Njemac ili koji je iz Južne Afrike, spadaju u istu kategoriju. A da je zakon u duhu onoga dođite, vratite se, ne samo dođite, vratite, nego vi ste stvarali Hrvatsku iz dijaspore. Vi ste s nama skupa stvarali Hrvatsku iz dijaspore. Onda bi se išlo na pravo podrijetlom, kao što su, ja ne moram davati primjera kada ima puno ancestry ili podrijetlom prava na državljanstvo da vi možete steći bez onog prirođenja koje je za strance. Tu mislim da je čak i Mađarska uvela, Njemačka ima, Engleska, ali interesantni su recimo Španjolska i Portugal su sefarskim židovima prije 3-4 godine koji su prognani u 15. stoljeću iz Portugala i Španjolske, dali pravo podrijetlom na državljanstvo. Vi imate slučaj Izraela koji je pred 40 godina donio zakon pravo na povratak. Dakle, svi vi dokažete svoje, da ste član židovske etničke skupine ili kako već ne, i vi automatski, ako se vratite živjeti u Izrael, i unutar par tjedana, mjesec dana, dobijete državljanstvo. Nema pitanja. Razumijete? Zato tu se kose nešto. Ono, ima dobre namjere u Hrvatskoj, ali u stvari zakoni ne prate. I povratku, recimo, poslovnosti. Po mome bi takav jedan ured. Ja sam, dok sam tu, dolazim u Hrvatsku, ja pratim mnoge naše mlade koji su se vratili i došli živjeti u Hrvatsku. I sama jedna potreba da je neophodno, što sad se neki bave, koliko je meni poznato,
da stvore nekakvu situaciju potpore, odnosno mentorstva. Recimo neko mlad, 40 godina, kojemu živio, rodio se vani, Hrvat je, dođe ovdje, ima posao, da ga ima mentora dok je tu, da mu se pomogne sa smještajem nekoliko mjeseci dok se ne snađe, da ga se mentorira u ovo ovako, ovaj tramvaj tamo, onaj tramvaj vamo, vamo ideš, vamo je banka, onamo je porezni ured ili šta li već. Dakle, upoznavanje. A taj ured koji bi to trebao, ja nisam dobila dojam da to oni rade. I to se sada naši ovi, neki startup jedne nove one startup kompanije koje se stvaraju po Hrvatskoj radi to što je jako pozitivno. Da opet mi iz dijaspore moramo nešto raditi tu da se olakša to. Dakle, tu ima imate volje iz dijaspore. Imate osjećaj da sami zapravo morate, da sami sebi morate... Da, a to je trebalo biti u sustavu. Da, urediti taj put. Da, to treba zakonski urediti u sustavu barem jer ako je državno, sad je li ili nije, ali je s obzirom da od predsjednice do premijera, do ministara i što ja znam, svi pozivaju na povratak, onda znači da to mora biti nekakva strategija. Kako ćeš ti, što radi, kakvi su ti zakoni za te investicije, za te ovo duplo oporezivanje? Vi imate štetu gdje sada ljudi su se snašli izvana, možda se vrate u Hrvatsku i troše svoju penziju, ali neće donijeti svoju penziju. Oni ostavljaju svoj novac vani i vade na karticu koju im treba. A to je gubitak Hrvatske. Mm-hmm. Imate nikakve olakšice, recimo, za povratnicima koji investiraju, nikakve porezne olakšice, recimo, da se oslobodi poreza prvih 3, 4, 5 godina poslovanja. To je sve, nema nekakve globalne, kako mogu Hrvatsku zvati, kao jedna, nema neke nacionalne strategije, odnosno koraka koje bi u stvari olakšali i povećali. Samo pričanje. Vi ste rekli također razmišljate o povratku, uređujete si situaciju. Da. Kada predviđate i kako vam ide evo, u tome? Imam neke osobne. Ja još ne smijem dati sa svoje pozicije, ne smijem ići u mirovinu. Kažem ne smijem, zato mi dozvoljavaju da dolazim u Hrvatsku jer vodim jedan važan projekt nacionalno. Novi zakon u Australiji se provađa, pa onda moram biti tamo. Znači još mi treba jednu godinu i pol. Ali tu se stvara od sređivanja zemlje koje imam do stana i tako dalje. Dakle, iz vlastitog iskustva možete pričati o tim procesima, koliko su oni zapravo jednostavni ili nisu. Da, nisu jednostavni, jer se sudske za raščišćavanje zemlje nešto može, u mom slučaju, već 15 godina je prošlo dok nisam došla do kraja da se sve to sredi. Ja? Sudstvo u Hrvatskoj je, mislim, nazadno, jer vi morate imati nekakav zakon kako bi bili efikasni, u roku kojeg se sudske odluke moraju donijeti. Tu mora postojati proces definiran vremenom. Inače ste zatrpani u Hrvatskoj. Meni, kažem, počela sam 2002. Jel? Tako, i tek sam završila u studenom prošle godine. Mislim, to je primjer. Zašto? Vlada je bila nedavno rasprava i vi ste isto tako o tome govorili. Prijedlog o proglašenju Dana Hrvata izvan Republike Hrvatske. Kako vas se to dojmilo? Je li to samo jedna od ovih, kao što kažete, zakon kako uređuje određene manifestacije za mene je to separatistički odvajanje. Moj stav i stav mnogih, nismo mi različiti Hrvati. Nismo mi neki drugi Hrvati od vas koji živite ovdje. Mi dišemo hrvatski. To je teško razumjeti nekima ovdje. Ali mi živimo paralelne živote. Jedan tamo radiš, zarađuješ, a drugi voliš i nešto hoćeš doprinijeti. To je za mene... Ako sam ja sudjelovala dragovoljno u stvaranju ove države i želim doprinijeti, meni se ne treba zahvaliti. To je moja dužnost kao Hrvatice, kao građana, kao državljanke, kao neko koji je Hrvat. Kao što je i vaša dužnost, kao što je svačija. A da se
To je za mene to vi tamo, dijaspora, bravo, hvala, sad ćemo mi imati dan za vas. Mislim, to je za mene. Mislim, vi možete nekoga nagraditi, ljudi iz dijaspore su nagrađivani i stalno budu nagrađeni, dobivaju odličja. To se događa stalno u Hrvatskoj. To se događalo od 94. 95. kad sam ja dobila odličja za domovinski rat, pa nadalje. Ja? Tako da svake godine se dobija, dakle, nije zapostavljena. To je samo za mene jako, to odvaja. To je slično ko, što, recimo, ja sam naišla dosta puta, ono, pa Miva, vi ste nama dobro došli iz dijaspore, baš ste dobro došli. Ja čekam, pa ja dolazim kući, svoje kući. Ti mene nemaš što reći dobro došla. Mislim, možeš kao prijatelj, ali kao mi vas ugostimo, ma čekaj malo. Mi moramo shvatiti da smo mi jedan narod. Samo živimo na drugim. U nekom trenutku smo u nekoj drugoj zemlji. Ja? Ali opet se vraćam na to da je priznata veličina, da je priznato doprinos Hrvata koji žive izvan Republike Hrvatske u stvaranju, u sada, u investiranju, da je priznato da su tu nastojanja. Vjerujem, svaki dan neko nešto nekome pošalje nekakav prijedlog. Ali zakoni jednostavno ne prate potrebe, ne prate sami sebe. To su arkaični zakoni, procesi koji je sama stvar državljanstva da će se ubrzati. Sad treba to vidjeti, hoće li. Ali kažem vam, po mome, hrvatsko državljanstvo, pravo podrijetlom Hrvatima, etnički Hrvati, jer na koncu konca i Ustav kaže da je Republika Hrvatska država Hrvata i drugih. Ma nije, ali mislite etničkih Hrvata. E, prema tome. Razumijete, ja ne vidim zašto kad je već toliko računa ili se nada pomoći dijaspora. Mnogi kažu dijaspora će spasiti Hrvatsku. Čekaj, pa ne možeš ti spasiti nikoga. Mi želimo graditi zajedno, ali ako vi imate poteškoća na tom putu i vidite da zakon se ne mijenja da bi bio sukladan toj nekakvog želji koja je nacionalno izražena, onda nešto nije u redu. Zašto bi mene u zakonu o državljanstvu stavili zajedno sa nekim Škotom ili Njemcem ili šta ja znam, Južnoamerikancem ili Južnoafrikancem kad sam ja Hrvatica. Ja? Razumijete, kad je moje dijete ili moje unučica ili unuk, Hrvati pod rijetom. Jedino morate dokazati da ste Hrvat. A to nije teško. To nije teško dokazati. Ali to nije dovoljno. Neko može reći da to nije u redu. Je, u redu je. Jer već imamo primjere, baš izričite primjere, gdje se etničnost, odnosno nacionalnost, već sam spomenula Portugal, Španjolsku, spomenula sam Izrael, a ima i drugdje koji su malo direktni i gdje se u stvari, ako je vaša, ako ste vi većina narod jedne države, nacionalna država, što naš Ustav i kaže da je država Hrvata, onda čemu je problem? Nekako način, jer pazite, politika i praksa, to je sve umiješanje mogućnosti u današnji vremena. Mi znamo, ona koja je pametni, taj bolje prođe, valjda. Ja, ali, mislim, to je sve umijeće mogućnosti. Ja ne razumijem. Mislim, ja shvaćam da bi možda postojale nekakve prepreke, ali ako ti stvarno želiš postoji, onda ćeš naći način. Ali tu nema te stvarne želje, bez obzira na koje kakve pozive. Ali onda smo naši povratnici, oni se bore tu dok neki uspiju, a neki se vrate. Imate vi puno njih koji ostanu 2-3 godine i jednostavno dižu ruke. A što je šteta? Kako vas se, s obzirom da govorimo dakle o svim tim mogućim izmjenama i potrebnim izmjenama, kako vas se dojmilo i odnosno kako je odjeknulo, kakvi komentari su bili na prikupljanje glasova za dva referenduma koja su bila u isto vrijeme. Jedan je bio
o, dakle, dakle, za neprovedbu Istanbulske konvencije, a drugi je bio za izmjenu izbornog zakona. Kako je to odjeknulo među Hrvatima u Australiji, o čemu se govorilo? Jeste li bili zadovoljni s tim prijedlozima o izmjeni izbornog zakona? Mi smo bili zadovoljni o izmjeni. Trebalo je to još nadopuniti, ja mislim, još je trebalo dodati. Ali, pazite, ono što je meni žao, osobno i mnogima, da u sakupljanju potpisa da se održi referendum, ja mislim, dijaspora uopće nije bila uključena. Mi smo tražili da se, jer mi živiš u dijaspori, imaš pravo glasati ako si državljanin Hrvatske, imaš pravo. Dakle, to nije bit, što znači izgubilo se glasova. Razlog je neki, ja sam se osnovno zanimala za to kako bi se to prošlo, da trebaju biti original one knjigice i tako dalje. To se sve moglo napraviti, ali nije, dakle, nije bila uključena dijaspora u te pripreme. Mi smo se složili, sigurno, izborni zakon treba i praksu. Mislim, vi u dijaspori imate problem u tome što mi smo nekad birališta su bili u hrvatskim klubovima, bili su i u diplomatskim misijama, i konzularno-diplomatskim misijama. Dakle, bilo je pristupačno. Mogli ste relativno lako doći. Jeli? A sada, kad su to poništili, kad se samo može na konzularno, mislim, to je apsurdno, to je nerealno. Vi u stvari dajete, tako taj novi zakon meni kaže, je, svi imate pravo glasanja, ali nećemo ništa mi napraviti da vam pristup učinimo nekako snošljivim. Jer ovo je nesnošljivo. Vi imate ljudi koji moraju letiti ili voziti 4 sata, pa ne znaju gdje će parkirati. Kako to su, dok je prije bilo puno bolje, jer ste vi mogli ići, tamo je bio biralište. Dakle, potrebno je, neophodno, neophodno je da se uvede elektroničko i poštansko glasovanje, jer nisu svi baš vični korištenju interneta da bi bilo elektronično, pa treba poštom. Ali to je, mi smo se složili, ovo što se je dogodilo, da ako je to istina, mi smo čitali da su se kao neki 30-40 tisuća potpisa, da se nije bilo čitljivo i onda se su ti papiri bacili. Meni nije jasno jedna stvar, ako je to tako, kako je to ministarstvo ili ta udruga, kako je to moglo proći, a da nitko nije u stvari doveo na sud i na odgovornost? Kako ti možeš baciti papire? Baciti. Da nema drugi kontrole, da ne može kontrolirati jel ti govoriš istinu ili ne. Normalno. Mislim, to je jedan odraz, mislim, što je to je totalno nepoštivanje naroda. Mislim, to je grubo, to je dno dna, što se mene tiče. Jer vi možete reći, ne možemo pročitati, ne ide. Ali mora biti nekakvo drugo tijelo ili instanca ili ne znam tko. Da, okay. Bili su kao omogućene neke provjere, međutim i na to su se sudionici, odnosno aktivisti ovih inicijativa žalili da zapravo nisu imali ni dovoljno najavljeno, niti u nekim uvjetima koji su njima bili prihvatljivi. Je. Mislim, to je jedan primjer onoga što fali u Hrvatskoj. A to je jedna checks and balances, kontrola i provjera, uključujući i revizija onoga što radiš, da je sukladno. Dakle, vi nemate nekakvu nezavisnu, da biste sad vi imali nekog trećeg da to provjeri, nego jednostavno to je tako i to je tako. Ja? Dok na zapadu se mora biti način da se u stvari u ime naroda, glasača, porezoplaćanca, da se provjeri to. Ne može jedna osoba diktirati. Mislim, to je
A može, evo, događa se, ali nije prihvatljivo. Vi ste, što se tiče vašeg bloga, evo nedavno, prije nekih desetak dana, malo manje, i komentirali cijelu situaciju. Naime, upravo ministar Kuščević, koji je nekako bio dosta negativan naspram i prikupljanja potpisa za referendum, a onda uopće i provjere i svega toga vezanog za referendum. Zapravo, evo, zadnji je ministar koji je podnio nedavno ostavku koja je od premijera i prihvaćena i vraća se natrag u Sabor. Vi ste pisali o tome i o cijeloj zapravo ovoj situaciji za koju mnogi evo smatraju da je također neprimjerena, jer ako nije bio dobro obavljao svoj posao kao ministar, kako onda može ponovno kao netko ko će zastupati narod u Saboru? To su dva razna pojma. Ako ide to, ja pretpostavljam da je on originalno, prije nego što je bio ministar, bio izabran u Sabor. Da je na demokratskim općim izborima izabran. I sad kad mi vršimo paralelu, recimo što bi se dogodilo u Australiji u jednoj funkcionalnoj demokraciji, prvi znak ili sumnja na nepošten nekakav rad, nešto nije u redu, bilo da se tiče morala, bilo da se osobnog morala, ponašanja, bilo da se tiče tako neko, automatski, preko noći, ta osoba više nije ministar, dok se ne vidi što je. Ali ide na klupe, ide u saborske klupe, jer je izabran. Sad, takva osoba bi trebala dati ostavku kao zastupnik, biti do kraja fair i onda dati samo ostavku. Ja vjerujem da se po zakonu ne može njega skinuti. Što nema problema, ako on sjedi u Saboru, on sjedi u Saboru jer je tu izabran. To su te fineze, ti legaliteti koje treba, jer su njega izabrali birači u Hrvatskoj. I prema tome, kako će on funkcionirati kao zastupnik u Saboru, ja to ne znam, ali to mi se čini kao jedan normalan proces. To se događa u Australiji, ti više nisi ministar, odsjedi tamo gdje si izabran ili daje ostavku. Ako daš ostavku, onda su izbori u toj izbornoj jedinici se ponovno obave ili sjedi do kraja i onda normalno neće više biti izglasan u Saboru. Tako da ono, karijera gotova. Ja? Jer narod ima pamćenje, osobito ono, u 4 godine u kojima jeste. Narod pamti što radiš i što govoriš, što si napravio. To je ta politika u Hrvatskoj još nije toliko zrelo to, ali ipak je, ja vjerujem. Jer ono što mene zabrinjava u Hrvatskoj, što je pojava i u nekim drugim zemljama, da se stvara taj kult ličnosti, taj elitizam. Gdje se stvaraju, gdje glasači stvaraju kult ličnosti oko jednog kandidata, recimo sad imamo predsjedničke izbore, a gubi se što ti možeš stvarno napraviti za Hrvatsku. Je li to realno? Barem dio da izvedi. Dakle, ne razmišlja se u vezi što on meni, mojoj obitelji donosi u praktičnim stvarima. Dakle, to je ta jedna luda situacija u politici koja se događa ne samo u Hrvatskoj. Vi naiđete, mi smo sada u Australiji završili, to se je odrezalo. U Australiji je bio pokušaj, mi smo imali državne za New South Wales i za federalne za Australiju u svibnju. Onda se je pokušano, ali su mediji u Australiji su balansirani, da vi imate ono, lijevo orijentirane, imate konzervativno orijentirane i to su sve mainstream mediji. I onda je teško da takav kult ličnosti se razvije, jer vi imate onaj balans koji neko drugi će napisati nešto, a jednako je mainstream. I onda vi ne možete, u stvari medije ne može stvarati ličnost. A kako vam se čini situacija u Hrvatskoj sa medijima po pitanju evo, bilo kakvih pisanja o političarima? Dosta toga ja
sebe svrstavam u nekakvog novinara, jer već dugo se bavim, 30 godina sa pisanjem političke analize i tako dalje. Ima mnogo dobra, ali je više loše, jer su pristrani. To se politička je jedna pristrana. Ti nemaš nekakav balans, nekakvo objektivno, nekakvo ima, često ima, ali su čak i mnogi medijski izvori su orijentirani određenoj ili ličnosti ili ličnostima, onda njih guraju, jel? Umjesto da se, tako da vi imate neko ima, prostora će dobiti koliko god hoćete u medijima, a netko neće ništa jer im se ne sviđa ili nešto rekao što se njima ne sviđa i tako dalje. Dakle, ne daju priliku da se razviju. Nema to u medijima. Dakle, u Hrvatskoj vi imate nekakav balans, ali to su manji portali, manji izvori. Tu ne možete vi, dok vi nemate mainstream, zašto na zapadu postoje razne glavne novine. Vi znate ko je desno orijentiran i to je okej. Okay. I ko je lijevo, to je isto okej. Okay. Razumite? Ali ono što piše sam novinar, onda vi, onda ćete se misliti, a da, ovo ima veze, ova priča gluposti, ova ima logiku, razumijete? Vi, narod ima, narodu se servira i jedna i drugi pogled. Ako ćemo dijeliti politiku na lijevo i desno, i jedan i drugi pogled, i narod sam mora odlučiti. Što je, kako je, jel? Tako da tu je u Hrvatskoj veoma nefair. Veoma nefair, jer puno toga ne dolazi do javnosti. Oni nisu presjek događaja u zajednici. Vi mainstream medije nisu presjek. Vi imate događaje koji su veoma bitni. U gradu, Zagrebu, negdje. Uopće spomena nema. A to se događa u društvu. Ovo je sad. Ja? To treba nešto izmisliti da dođe u domove ljudi sve. Tako da ljudi sami znaju odlučiti za sebe. Što je? Kada govorimo o tom odnosu prema biraču, odnosno prema samom čovjeku, prema cijelom narodu, odnos političara, i evo rekli ste imamo sada tu i predsjedničke kandidate i kažete uvijek se treba pitati čovjek što zapravo sam taj kandidat može napraviti ili po svom programu koji je najavio doslovno u praktičnom smislu za svaku obitelj, za svakog pojedinca. Kakav je odnos vani? Kako biste hrvatske političare u tom smislu opisali? Kako se oni prezentiraju? Na koji način se oni, da tako kažem, natječu? Evo sada, već lagano smo u nekim počecima ove kampanje. Temeljno pitanje u australskom, pa i u američkom, pa sve, u demokracijama je ono što birač je... What's in it for me? Što je u tome za mene? I to je čisto okej. Okay. Za mene znači za moj život. Za moj životni standard, za moju djecu, za moj unučad, za moje... Što je u tome? I prema tome, to je svaki političar, svaka politička stranka je na tome. I oni se takmiče. Ne samo da kažu to, nego i dokažu kako su. Tu su proračuni se daju, tu su djeće uzesti novce da bi ostvarili. Razumijete, to je jedna otvorenost. Tako da sami sebe vežu, da u stvari to i ako su izabrani, ostvare. Mi smo imali situaciju, recimo u Australiji dosta škakljivo isto izbjeglice kao i ovdje. I onda imamo predsjednika vlade Australije koji je, kad je bio ministar vanjskih poslova, on je taj koji je zaustavio ilegalce. Odnosno, šalje ih se na u Papua New Guinea, na Numiju, druga, ali neće doći u Australiju. On je bio jak. I toga je, ali kad se je vidjelo zašto i kako, onda je prevladao rezon, jer vi imate jedne i druge, daj, pusti sve, ove gradi zidove, tu treba odlučnost, ali što hoću reći, Australci se postavljaju i tu je angažiranost i komunikacija. Ovdje se ima dojam neke
političkog elitizma, kao da su nedodirljivi političari, ali u Australiji nisu nedodirljivi i znaju da danas jesi, sutra nisi, ako ne budeš, ako ne, ako ti se ono mijenje javnosti prema tebi promijeni, ti si gotov, misli to je. I tu su i možda je ovdje i sistem, mnogi pričaju o varanju i falsificiranju izbora i tako dalje. Ja ne znam kako je tu, ali vani se broje glasovi, ima svaka stranka ili svaki kandidat bio nezavisan, ima nekog svog čovjeka koji nagleda brojanje. I od mjesta sa birališta se u stvari javlja u centralu, na izbornu komisiju, rezultato. I vi imate gleda, ja ne znam je li se ovdje iz birališta nose listići i ne znam kak je. Znači, sličan je sistem, da. Ali, što kažem, australska političari se nisu elitistički. Oni znaju da oni ovise o narodu. Tvoja pozicija ovisi o narodu, a ovdje to nije toliko. Toliko ja ne vidim, u mnogima toliko ne vidim. Tako da, i po tome što, mislim, opet kako kažem, puno se toga govori, ali u stvari doneseni zakoni ili njihova provedba, može zakon biti najbolji, ali ako njihova provedba, ako nešto ne štima u samoj proceduri, u samoj standardima kako primijeniti taj zakon, onda nema dovoljno kontrolera, odgovornosti i kontrole rada vanjske. I evo za kraj, dakle, planirate povratak u Hrvatsku. Na čemu ćete i dalje raditi? Što će biti vaša okusnica vašeg djelovanja? Na koji način ćete evo, i dalje pokušavati stvari u Hrvatskoj činiti boljima? Pa, jedno postoje u dijaspori. Došlo je, kako bih vam rekla, mi smo u... Evo, Hrvatska već postoji od 90. do 91. Počelo je malo bolje što se tiče dijaspora, onda je to sve smanjilo se na manje i to se sve šeta ovamo, onamo, nema. Postoji jedan osjećaj da dijaspora treba zauzeti svoje zasluženo mjesto i malo direktnije na nekakav način utjecati. Jer ovo posredništvo, uključujući i taj ured, taj središnji ured za Hrvati izvan Hrvatske, nije ono, nije rješenje. Očito nije rješenje. Ne događaju se stvari kako bi se trebale događati. E, ne znam, možda malo jaču ulogu u samom Saboru ili vlastima ili gdje se odluke donose. Biti dio odluke umjesto da imaš posrednika u nekakvim uredima, nešto koje će prenijeti. Dakle, direktna nekakva. Povratak je sigurno jedan od tih koji je veoma jaka i na tome radimo. Ja sam isto član Hrvatsko-australske gospodarske komore gdje se nastoji obostrano hrvatski da se plasiraju u Australiji i za Australiju da se dođe tu. Ali to su sve, vi kad naiđete, vi morate prvo raditi na jednoj percepciji da je u Hrvatskoj jako teško. Jer mnogi dođu i reći, ajme meni, vrate se, neuspješni su. A ima oni koji su mnogo uspješni, koji su uspješni. Nekako te treba gurati malo natrag i pokazati uspješnost jer je moguće. Bez obzira na sve manjke koje postoje i zakonski, ima ljudi, ali oni koji su uspješni imaju možda u sebi nekakvu vlastitu motivaciju koja je malo jača od nekih drugih. Ja? Tako da na tome ćemo raditi, da bi malo ojačali samu ulogu u procesima donošenja odluka za Hrvatsku. Jer na to imamo pravo. Stvarali smo Hrvatsku, dio smo Hrvatske. Tako da to treba vidjeti kakav bi bio najsretniji nekakav način na koji bi se to moglo postići. Jer, kako kaže, posredništva je bilo dosta. Ili samo posredništvo. Treba i jedno i drugo uvijek, ali samo posredništvo to je dosta. Treba malo direktnije, gdje se odluke rade. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru i evo, sretan vam put natrag u Australiju i naravno sve najbolje želje za sve ono što ćete, u čemu ćete dalje sudjelovati i raditi za Hrvatsku. Hvala vama. Dragi gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Vjerujem da ćete i dalje ostati uz program Laudato televizije. Srdačan pozdrav!